Knjiga žalbe nova je akcija Hrvatskih laburista kojom građanima omogućuju da svoje žalbe i prigovore upute na adresu gradonačelnika. U Međimurju se provodi u Čakovcu i Prelogu. Svake subote tijekom rujna od 9 do 12 sati u Prelogu na tržnici, u Čakovcu kod Dvure, dakle našim građanima je otvorena knjiga žalbe gdje oni mogu zapravo iznijeti svoju žalbu, prigovor ili postaviti pitanje svojim gradonačelnicima. Također akciju provodimo i svaki ponedjeljak od 17 do 19 sati u našoj kancelariji u barakama GK Međimurja, dakle Šultesova 19, gdje nam se inače sve više ljudi javlja sa svojim problemima. Odazivom građana na prvoj akciji u subotu su veoma zadovoljni. Knjiga se samo punila žalbama i prigovorima nezadovoljnih građana. Najviše prigovora ide zapravo na teško imovinsko stanje, najviše prigovora ide na to da se jedno obećaje, a drugo se radi i ako i sami primjećujete svakim danom nam neki novi teret stavljaju na leđa, valjda misle da možemo podnijeti jako puno, ali situacija je nažalost drugačija. Sličnu akciju pod nazivom Pitajte vladu su već proveli. Tada su ministre zatrpali pitanjima. Sada će popunjene knjige krajem rujna odnijeti gradonačelnicima diljem zemlje. Znate da oni to nevoljko rade jer zapravo morat će nešto raditi i morat će ljudima objasniti zbog čega iz dana u dan sve gore žive. Tako da ne očekujemo oduševljenje niti jednog gradonačelnika, ali to je njihov posao. Njihov posao je trebao biti već davno da pitaju ljude što misle o svojem radu i da već davno našim sugrađanima koji plaćamo prirez da nas pitaju da li nam možda nešto nije dobro.